U idućem prilogu poslušajte što o koronavirusu kaže jedan od najpoznatijih talijanskih stručnjaka u tom polju. Naime, profesor Roberto Burioni objašnjava zašto je danas svima najvažnija maksimalna predanost, te nam pritom daje i neku nadu. Video nam je ustupio njegov web portal Medical Facts. Dolazak toplijeg vremena mogao bi usporiti širenje koronavirusa i to bi mogla biti nada za idućih nekoliko mjeseci. Ali do tada moramo naše društvene kontakte svesti na minimum, kaže profesor Burioni. Oggi un video ottimista. Danas objavljujemo jedan optimistični video. Ovaj videozapis nam omogućava da što bolje razumijemo zašto moramo biti čvrsti, zašto se ne smijemo opustiti, zbog čega se moramo pridržavati zadanih uputa. Jer ako se pridržavamo sigurnosnih mjera, možemo pobijediti ovaj virus. Naime, brojni se virusi prenose na različite načine i u različitim razdobljima. Na primjer, gripa se u našoj hemisferi, kao što znamo, pretežito prenosi u siječnju, veljači i ožujku i onda nestane. Ponovno se vraća iduće godine. Zašto? To se još uvijek sa velikom preciznošću ne zna. Ljudi poznaju gripu još iz antičkih vremena, kada su mislili kako ona dolazi zbog negativnih astroloških aspekata. Što rade koronavirusi? Mi to sa sigurnošću ne znamo, ali možemo se nadati da će se taj virus dolaskom lijepog vremena prenositi u manjem obimu. Taj se virus naime prenosi preko malih kapljica sline i te bi kapljice povećanjem temperature zraka mogle trajati manje jer one isparavaju. Nitko sa 100%-tnom preciznošću to ne može potvrditi, ali možemo se nadati da će do toga doći. To znači da ćemo imati pomoć u suzbijanju ove epidemije. Dakle, virus bi se manje prenosio dolaskom lijepog vremena. Što mi možemo učiniti u ovom trenutku? Moramo usporiti epidemiju i učiniti sve da do tada bude što manje zaraženih. Dakle, sudbina je u našim rukama. Mogućnost da usporimo širenje ovog virusa ovisi u najvećem dijelu o našem individualnom ponašanju. Ovaj se virus prenosi preko osobnih kontakata i mi, što je više moguće, ih moramo svesti na minimum. Svatko od nas mora ići na posao, svatko od nas mora ići kupiti hranu, ali sve ono što nije neophodno u ovom trenutku treba izbjegavati. Znam da to za mnoge predstavlja veliku žrtvu i da će mnogi zbog toga u ekonomskom smislu imati negativne posljedice, ali idućih nekoliko tjedana morat ćemo se suzdržati jer nam stiže proljeće. I zatim ljeto.